Na današnjoj sjednici Gradskog vijeća u Mostaru otvorena je temeljita rasprava oko funkcioniranja komunalnog preduzeća grada Mostara. Vijećnici su se jednodušno složili da je neophodno hitno uraditi praktične korake kako bi mostarsko komunalno preduzeće konačno profunkcionisalo. Najbitniji zaključak jeste da smo praktično prekinuli raspravu oko javnog komunalnog preduzeća i zadužili da gradonačelnik hitno od predsjednice suda dobije odgovor o urgentnom završetku stečajnog postupka u parkovima i kako bi se na taj način utvrdila konkretna dinamika preuzimanja radnika dosadašnja dva javna komunalna preduzeća i nakon toga naravno napravili operativni program funkcionisanja javnog preduzeća sa svim radnicima, odnosno sa preuzetim radnicima i vjerujemo opremom. Iskreno vjerujem da će predsjednica suda učiniti sve da u roku 7 dana dobijemo takav odgovor. Današnja sjednica Gradskog vijeća je pokazala sve probleme koje imamo pri rješavanju komunale u našem gradu, rekao je gradonačelnik Mostara Ljubo Bešlić. Mislim da je bitno to da smo svi opredjeljeni da napravimo gradsku komunalnu firmu na čvrstim temeljima, rekao je gradonačelnik. Što se tiče drugih odluka, rekao bi da današnja sjednica Gradskog vijeća donijela je nekoliko jako bitnih odluka kao što je utvrđivanje javnog interesa za rješavanje infrastrukturnih problema grada, pogotovo kada je pitanje kanalizacije sustava u gradu Mostaru, i mislim da su to veoma bitne odluke. Isto tako da smo utvrdili odluku o taksama komunalnim i da ćemo na temelju onoga što je Ustavni sud osporio Bosne i Hercegovine u našoj odluci prethodnoj, da smo s ovim popravili i da će ta odluka naći se vrlo skoro u primjeni. Vijećnici Gradskog vijeća Mostara danas nisu usvojili odluku o osnivanju javnog preduzeća Mostar Parking d.o.o. Mostar. Što se tiče glasanja kluba SDA vezano za parking prostor, je bio isključivo iz razloga da nam se da malo vremena da pogledamo tu odluku, jer je ona u tri dana nije bilo dovoljno da se pogleda. Uglavnom ovakve akte, kao što je odluka o formiranju jednog takvog preduzeća, pregledava pravni savjet gradskog odbora stranke i nakon toga u sugestiji, znači, stručnih ljudi se ono da se glas. Mislim da u njoj nema ništa sporno, znači, što se tiče same odluke i namjere, mi smo u svakom slučaju da što hitnije donošenje te odluke i zato se slažem s gradonačelnikom da će ona vjerovatno vrlo skoro ponovo biti na gradskom vijeću kao takva usvojena. Na današnjoj sjednici Gradskog vijeća Mostara nije se raspravljalo o prihvatanju ponude za kupovinu poslovnog prostora Zavodu za prostorno uređenje grada Mostara, uz obrazloženje da nedostaje procjena vještačenja i potvrda onoga što treba kupiti, te kako još uvijek nije stiglo pozitivno mišljenje pravobranilaštva o ovom pitanju.